Dejan će oženiti Aleksandru. Ja uvijek stojim iza toga što pričam, pa makar me osuđivali, ne znam nije šta. Filip sa svojim datum rođenja nikad se neće smiriti. I svega u životu možeš da se odrekneš, deteta nikada to ne smiješ da se odrekneš. Da li Aleksandra Nikolić lažira trudnoću? Imala sam klijentkinju koja je stalno uplaćivala Unicash. Ana Ćurčić i Aca Bulić čekaju godinama ovu vest. Ti smatraš da je njihova ćerka živa? Da. A ti si rekla da Miljanu Kulić očekuju još jedna trudnoća i to sa Zolom. Da, ja njih opet vidim zajedno i to će biti negdje oko nove godine. Koja je razlika između tebe i neke tamo Baba Vange koja kaže sutra će da dođe do smaka sveta? Ja sam vidjela Vasilja Ostroškog na steni i vidjela sam ga tri puta.